<gled> Pozivima, ja sam Johnny, a vi je mediju, pa ne kod kako ste, nadam se ste mi fini, da ste mi opušteni, da sve koji ste topi, da vi uživate tu životu, vidite ljudi po meni, da nisam spavao, brate, ni dva zada, glava me boli, zveme me razdura, nije mi do života, znači, uglavnom danas, teško kenjanje po jeđu. šalim se, šalim se, danas je baš onako lep, prelep dan, danas ljudi moji izlazi deseti film komšije, ko je čeko neka baci like, i danas je ljudi moji taj dan, taj dan kad pričamo o novom Timo Dijer eventu, tako da obavezno bacite like i podržite ovaj moj jadni kanal i hvala vam ljudi na ogromnoj podresci, ljubim vas sve, volim vas sve. I evo, s dragi moji ljudi, u kc 24 Mobile, nače igrati u svemiru. Drago moja familija i dragi moji prijatelji, dobrodošli na moj treći akaunt u čuvanoj epizodi. Kako lako zionim na trećem akauntu raditi nešto. <laughs> danas ćemo nešto da radimo i također, draga moja familija, znate šta se dešava? I je, je jučer objavio da glasanje za timo Odir počinje 8. januara. Ljudi, 8. januara ćemo svi moći da glasamo za Team Odir kartice, jedva čekam glasanje, bit će totalno ludnica. Također, izbacili su i nominovane igrače, evo ovdje vidite nominovanu listu kartica, bit će bolesto, bit će ludo, jedva čekam da glasam. <laughs> vi pišite u komentarima od nominovanih ovih igrača za koga ćete vi glasati, a ja ću da vam pokažem danas neke nominovane kartice, neke zanimljive Timo Dier kartice, jedva čekam iskreno Timo event. Ja mislim da će Timo event doći 18. juna ili 25. juna. Uglavnom ja budem u pravu, ja uglavnom pogodim kad će da dođe, jer ipak ja ljudi moji gatam, ja gledam u pasu ili gledam ovu moju šolju za čaj kad će da nam dođe Timo Dier event. Ja, moja predikcija je 18. 11. јануар и 25. јануар, така да A dobro, 50% je da ću pogoditi. <laughs> uh, što se tiče ljudi moji, timo od kartica koje su nominovane, znači imamo tu ljudi što se tiče pozicije Golmana, imamo Alisona, Ter Štegena, Kobela i Edersona. Ima još nominovani Golmana, ali ja sam onako ova četiri Golmana tu izdvojio, pošto su brutalni. Iskreno ja ću što se tiče pozicije Golmana glasati za Alisona, jer je čovjek doktor, nije zato što sam navijač Liverpoola, ne, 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 ne nego zato što Alisona obožavam i dok. Doktor je, iako, ono, jederso njimu je prošlu dobru sezonu, vipištu pišite u komentarima za koga ćete vi glasati, I ja glasam za Alisu na 100%. posto. Što se tiče pozicije centralnih vekova, pozicije centralnih vekova, imamo Ruben Adijes, imamo King Junga, imamo Riedigera, znači bruta, brutalni, brutalni, savršeni, znači, iskreno od ovih kartica, ja ću glas glasati za Rubena Dijaša ipak i City u svoju Ligu šampiona Premier Ligu, imamo tu ljudi moji Van Dijka, imamo Arauha, znači savršeni igrači, iskreno ne moram ni da gledam ove ostale kartice, ja, u, ja bi znači, zatvorni hoću da moram da biram ja bi uzo Van Dijka, Van dajka ili Van Dajk. uvek ima svake godine brutalnu karticu, uvek je svake godine dobar, tako da iskreno, ja, ja bi Van Dijka stavio realno na, centru, na drugog centralnog beka, Ruben Dijaš i Van Dijk, idealna kombinacija, što se tiče ljudi moji levog beka uh, na pojesti levog beka, samo Hernandez <laughs> samo Hernandez, ovi ostali me ne zanimaju, ako vi pišete u komentarima koji, koje, za koje ćete vi lev beka glasati, što se tiče desnog beka, isključivo samo isključivo me zanima tu ima i trend, a ima i walker u brate, to je teško, brate, iskreno. Ja, ja, bi za Trenta. Ovoj <laughs> čovjek iz Liverpoola. Danas ću samo glasiti za igrač iz Liverpoola, tako da bacite like. <laughs> uh, ja, ja bi iskreno te, ovog, kako se zove, Arnolda i iskreno jedva čekam svoje kartice da vidim. Majke mi, mile rođene. Što se tiče sredine, tu nema šta. Ima Valverde, ima KDB, ja bi uzo realno Valverdea to je ne Valverde, a bože, a može, može i Valverde i KDV. <laughs> uh, što se tiče, imamo i Rodrija, a realno i Rodri mora da upadne, brate. A Rodri, Valverde i KDB, to je moja sredina, realno to je moja Timo Dir sredina. Ne ja znam, <laughs> Što se tiče ljudi moji napada, u napadu ima definitivno najviše kartica Imamo ljudi Halanda, imamo Kejna, imamo Ronalda, imamo Osimena. Brutalni, svako od njih imao dobru sezonu, iskreno. Ali nekako, Haland ima najbolju sezonu, tako da iskreno ja bih Haalanda stavio na strikera. Također, s druge strane, imamo i imamo Vinija, imamo Lea, imamo Salaha. Znači, ne, nema šta nema, čovječe. Znači, ludilo to totalno. Iskreno, ja bi tu uzo Mbappéa, uzo bi... Imamo, imamo, Salaha, Mesija, Grizija, uff. Iskreno, uzo bi Mesija, ono, realno, mislim, realna priča, tako da, GG za mene. Znači, moj sastav bi izgledao ovako, Alisson, Ruben Dias, Van Dijk, Hernandez, Trent, Rodri, Valverde, KDB i u napadu, Messi, Haaland i Mbappé. Kako bi vi glasali i kako vam se sviđa ove kartice koje sam vam pokazao, ovo je zapišite u komentarima. Jedva čekam da glasam za Timo Dier, jedva čekam novi Timo Dier, božja me sad čovje, ne mogu da ga dočekam čovječe čovje, bre. A sad, šta ćemo da radimo? Sad, nova epizoda, kako lako. <laughs> za početak ćemo, ajde, duđimo u exchange, otvarat ću čisto malo neki pekoj, onako, čisto ono da se sprdam. Vidite, došao Aubameyang. Brate, ovaj čovjek je savrš. Kakva kartica, sunce ti poljube. Nisam ni vidio da je došao. E, kod je ovaj lik došao? <laughs> Vole znamu je kartica. čuš samo je malo preskup ako mene pitaš. Da... Meni je preskup. Ne znam za vas, ali meni je preskup iskreno ja bi za početak otvorio malo ovaj jedan čisto ovo ovaj jedan Timo Dier pek, čisto ono razumeš, ne Timo Dier, Timo da ih pek u glavi mi je samo Timo Dier. <laughs> Jedno čekaj, Timo Dier Timo da pokida, ima sine da se ne otvaramo, znači bit će totalna ludnica. Uh, šta ovdje imamo, šta ćemo ovde? Koreja, left winger, centralni pek, King Ming, alone on vredi ništa, bre. 79, King Min, brate moj, King Min, jao, <laughs> a baš si jao. Javel moguće sam dobio njega, valjda će sad biti bolje, ono, realno, dobijem Modrića, brate, prodam ga za 10 miliona, to bi bila investicija 3 kroz 3, brate, 6 kroz 6. Daj mi iskreno Modrića jednog, brate, onako čisto, čisto radi mene, radi reda, nešto kvalitetno, daj mi Modrića, molim taj Modrić, aj, ne Gana, brate, čim vidim Ganu, znam da je ovaj kudu sine, dobio sam ga 599 puta, znači, Uf, ova godina je baš kvalitetno počela. <laughs> Ajde otvorimo ovaj jedan iskreno, što da ne, brate. Jel moguće da nemam dovoljno kartica da otvorim ovaj jedan pek? Jel to realna priča? Morat ću kupiti tri kart. četiri napadača ću morati. Da... Mor mogu njega, mogu i njega. A mogu njih neću četvor... Neću, brat, pa nisam lud. Idemo, idemo da kupimo još tri napadača i onda da otvorimo ovaj pek. Znači, lagavno nastavimo dalje, imam tu još nekih par pekova koje želim da otvorim, tako da GG za mene, GG za pekove, GG za sve i jedva čekamo tim od jer uh, danas iskreno baš nisam raspoložen, <laughs> danas uopšte nisam raspoložen za klip, svaka mi čas, kako danas iznijavam klip, evo majkim, ako danas ne dobijem nešto iz pekova, vratim da padne ovdje bomba kašikara da sve razvali, uh, šta tražim sad? 84, 84, 84. ajde stavit ću ovdje 86, program, ići ćemo ovako, a, position, napad, brate, iskreno, na, zanima me da li ima nešto jeftino, bre. Moguće svi u liku skupi, suncem u poljubim. U, pogledaj, onih 300, ne, ne njega, bre, on je 300, čovječe, ovaj lik je 300, ovaj lik ne vredi ništa, bre. treba mi trojica, e, ti, brate, mi trebaš, teljo, sine moj, dobro je dobro je, bitno da one on vredi ništa, Trist, koliko sam potrošio, nisam nešto puno potrošio. Ajde, kupi se sine, molim te, to je to, GG. Idemo da otvorimo onaj exchange pack i danas ona jedna lagana, čilana epizoda, ništa specijalno, ljudi moji. Nadam se da vam se sviđaju ovakvi ovaj video snimci gde sam dosadan, gde Gde nisam u nekom hajpu, u nekom gasu, gdje uopšte mi nije do života. mi <laughs> daj, iz ovog peka nešto. Ja ne znam zašto otvaram ovaj pek, brate. Ja nisam normalan, iskreno. Iz ovog peka neću dobiti ništa. Kanada, joj, Striker, joj, David, on ne vredi ništa. Uf, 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 uf. Uf. To, to je to. Što sam otvarao, Exchange pekove otvarao sam više nikad, brate, ono idemo u Mr. Single i u Mr. Single imam ljudi moji da otvorim 90 tek tako da to ću da do otvorim. Mislio sam u stvari, može čak i da otvorim 92 pack, što da ne brate, može dobiti nekog Maldinija ili nešto što možda mi upadne u ekipu, ali neću. Neću, neću da komplikujem, neću što se kaže da filozofiram, <laughs> otvarat ću onako čisto, čisto radi reda, brate mili. <clears throat> Ovdje mislim da ću uzeti kobela, znači moram da uzem kobela, ništa bez kobela, dobar je ovaj golman, 89 untradable golman, sviđa mi se GG, tako da, dobro što su ovdje stavili golmana, iskreno, meni golman ovako fali na svim živim akauntima, tako da, daj mi ovdje nešto da možda se proda do 10-15 miliona, daj mi mesija, Messi je uvijek skup, daj mi ono nešto baš skupo, nešto baš kvalitetno, Pa ridig je, ne znam koliko on košta. Neuer, ovo je bolesno. Ovo je bolesno. Ovo je već level bolesno. Ovo je baš bolesno. Gdje je Noer, sine? Ovo je baš bolesno, sine. Jel, moguće je da sam ja na kako laganom akauntu dobio toliko Noera? Jel ovo moguće? Daj za 17.300 neka ide. Jel' moguće da sam dobio ovdje Noera, Ja sam bukvalno sad trenutno u jedno, jednoj vrsti fazi čuda. Ja sam sad ono... Moguće, znači ja na ovom accountu nema šta sve nisam dobio, sine moj. Ček da vidim da li treba da menjam golmana. Ja mislim da ne treba, mislim da imam dobro golmana. Imam Van de Sar, tako da... To je to, ne mora Kobel ni ne upada na poziciji golmana, tako da... ok sve je ono, GG, sve je GG. I za kraj iskreno ovog klipa, <laughs> za kraj ovog najdosadnijih klipa ikada ćemo da odradimo jedan ovaj challenge. Idem ja ljudi moji da ga odigram, da otvori, možda i ovdje dobijem nešto skupo, jer vidiš brate na ovom kako lako u akauntu šta god otvorim, brate dobijem nešto skupo, sine. <laughs> Došao je trenutak istine da vidimo šta ćemo ovdje da dobijemo, možda će biti nešto brutalno, bit će ikon kartica, Brazil, ok, CF iz Brazila, ovo neka glupost ili... What the... Ljudi, <laughs> ja, ja sam dobio pelea. Ja sam ja to upravo dobio pelea. E, molim! Pele i Čalton. Pele i Čalton. No i kako lako, kont nije normalan, brat On je normalno. Jel ja, moguće sam dobio peleja i Čaltona? What? mene nam neko sprda. Ljudi. Da ovog čovjeka nikad neću prodati. I ja u sljedećem klipu za ovog čovjeka pravim posebnu postavu. Ja ovo nikad neću prodati. ovo je nemoguće, brate. Ovo je nerealno, ovo je. Čaltona ću i prodam, ali Pelea nema teoretske šanse ikada, nikada da prodam. Znači, mm, 95 Pele. Ne, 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 ne. Jebo ti, Timo Dir, jebo ti sve, ja dobio Pelea, bre. Ja, ja sam u šo ja sam trenutno baš u šoku, a vi bacite like i to je to ovaj klip. Ja prosto ne znam jebote